Dobar vam večer, poštovani gledatelji, gledate emisiju Ime naroda. Narodi, oči naroda svijeta u ovom trenutku uprti su u jednu malu zemlju gdje i mi, hrvatski narod, imamo svoje predstavnike koji su nas oduševljavali toliko puta kroz prošlost, sjetimo se nazad 4 godine. Dakle, prvi put nakon dugo vremena oči svijeta su uprte u igre, a ne u rat. Iza igara koje svi gledamo, koje pratimo, gdje ulazimo goleme emocije, gdje se identificiramo sa svojim junacima, postoji čitav niz pretpostavki da dođe do tih igara. One imaju svoje posljedice, utjecaj na naše živote, na naša društva, na naše narode, na cijeli svijet. Sa mnom je čovjek koji se ozbiljno bavi tim pitanjima, jedan od rijetkih stručnjaka u Hrvatskoj, koji strateški promišlja zapravo ostavštinu, posljedice, efektive, utjecaje sporta, razvoja sporta, profesor sa Kineziološkog fakulteta u Zagrebu, docent doktor Zrinko Čustonja. Dobro večer, Zrinko, dobro mi došli u emisiju. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Toliko je stvari, ljudi su navikli 4 milijuna izbornika u Hrvatskoj, samo imamo, dakle, svi znaju ko treba igrati, ko ne treba igrati. Tu su Ivković i ekipa na televiziji, na ovim ostalim televizijama koji će nam objašnjavati šta valja, šta ne valja, suci, lopovi, nisu li. Mi ćemo se pozabaviti malo drugačijim pitanjima. Ljudi znaju i slute da se velike, strašno velike stvari događaju u tom malenom Kataru. Međutim, koliko sport, nogomet u ovom slučaju, uistinu utječe kroz formu da je to više od igre na prezentaciju nacije pred cijelim svijetom? Pa sasvim sigurno je da utječe. Teško mi je reći u broju ili u postotku u odnosu na nešto drugo, jel utječe više ili manje. Mi smo u Hrvatskoj prilično svjesni utjecaja koji je nogomet prije svega, ali i sport u cjelini, imao na Hrvatsku doba njezinog stasanja kao države od 90. godina do vamo, pa kada imamo ili sjetimo se Francuske 98. I gdje čak postoje neki brojevi koji kažu da je jedan mali postotak svijeta, 2, 3, 4% svijeta prepoznavao tada Hrvatsku i da su nas uglavnom u tom trenutku prepoznavali po izvještajima koje su dobivali par godina prije toga, ratni izvještaj, jesmo li bili žrtva ili agresor, mnogima je bilo nejasno u tom trenutku, a onda je došla Francuska, onda je došlo treće mjesto reprezentacije, te je ogromni veliki uspjeh, gdje je sasvim sigurno Hrvatska se bolje i kvalitetnije pozicionirala na svjetskoj sceni i postala prepoznatljiva. U tom kontekstu su nam i brojevi koji su fascinantni, da u trenutku igranja polufinalne utakmice sa Engleskom, u Engleskoj se Hrvatska kao pojam googlao u tih par dana prije utakmice i poslije utakmice, recimo da je to 3, 4, 5 dana, više nego 30 godina unazad ili koliko prate Google analize i statistike. Tako da je prepoznatljivost zemlje se dobiva između ostalog i na taj način. Sasvim je sigurno da je to imalo pozitivan utjecaj na vidljivost ljudi Hrvatske i da su nas počeli percipirati na možda neki drugačiji način. Sada, je li to, imali boljeg alata, imali boljeg sredstva? Možda ima. Ali sport ima jednu nevjerojatnu prednost u odnosu na brojne druge sektore društva, kulturu, pa čak i glazbu, film. Dolazi do milijardi ljudi i svi ti ljudi ne moraju govoriti istim jezikom i ne govore istim jezikom. Jer je sport sam po sebi vrlo često potpuno univerzalan jezik. Pravila nogometa znaju jako dobro i Kinezi, i Južnoamerikanci, i Afrikanci, i Europljani. I ne treba nekakav poseban prevoditelj ili nekakav potpora da vi prepoznajete nogomet, da prepoznate dobrog nogometaša, da prepoznate dobar nogomet. A onda kada tu još nadogradite ovaj hrvatski eros koji mi imamo prema nogometu i prema praćenju takih stvari, pa ako se sjetite Francuske prije 4 godine, gdje su naši navijači uzeli jako puno simpatija svjetske javnosti sa svojim vatrenim navijanjem, sa svojim vizualnom prepoznatljivošću. I tu nemojmo ni zaboraviti bivšu predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović, koja se tu isto iskazala, ako se sjetite, na početku su čak hrvatski mediji
napadački krenuli prema njoj, da šta ona radi, da zašto ide u slačionice, a onda kad su shvatili da to radi brojni drugi predsjednici, da je to zapravo sasvim uobičajeno i normalno, zapravo je glavni impuls došao da mi u Hrvatskoj počnemo to pozitivno prepoznavati od svjetskih medija, gdje su Englezi recimo velike kritike upućivali svojoj tadašnjoj predsjednici vlade, Terezi May, gdje su njoj govorili da je ona hladna, da je ona uštogljena, i onda upućivali na hrvatsku predsjednicu kao sasvim ono drugačiju vrstu političarke. I taj senzibilitet poseban koji mi kao narod i kao nacija, dobar dio našeg naroda i nacije ima prema sportu, je prepoznati. Gospođa Grabar-Kitarović je danas članica Međunarodnog olimpijskog odbora, dakle jednog zaista visoko u sportsko-dužnosničkom smislu i najviše mjesto koje može biti. Dakle, sport može penetrirati u brojne sektore društva, i nerijetko govore i naša diplomacija da je jako lako započeti razgovor sa nekim o Šukeru ranije ili danas o Bobanu ili o nekom Modriću. To su stvari gdje je sport zaista u prednosti u odnosu na druge segmente društva. Vi ste, pratio sam malo onaj čime se sve bavite, znam da ste jako uključeni, involvirani u čitav niz međunarodnih specijaliziranih sportskih institucija, organizacija koje se i znanstveno i logistički i na sve moguće organizacijski bave upravo tim efektima sporta. Gdje ste sve uključeni? Evo da samo malo, bar se osvrnemo na to da naši gledatelji steknu dojam s kim razgovaram. Pa na fakultetu jako puno radim i počeo sam raditi, i još uvijek to i radim, kao profesor povijesti sporta. Na tome sam doktorirao i to je moje, recimo, uža specijalnost. Ali su mi neki stariji povjesničari rekli, znaš, povijest je u redu, ali moraš naći nešto aktualno i baviti se nečim aktualnim. A ja sam kroz studij i poslije, nakon studija, vrlo brzo postao involviran u rukovođenju, upravljanje sportom. Relativno davno, prije 20 godina, skoro 20 godina, sam postao predsjednik jednog sportskog saveza u Hrvatskoj, i onda sam kroz njega zapravo saznavao šta se događa iza sporta, iza kulisa. Najveći dio ljudi sport doživljava u onom trenutku kad počne utakmica ili neko natjecanje, pa do trenutka dok ne završi. Ali za tih 90 minuta jedne utakmice zapravo stoje stotine ljudi, čitav ogroman pogon koji omogućava da se ta utakmica dogodi. Da mi vidimo to što gledamo. Vidimo, i onda sam se počeo zapravo baviti problemima organizacije upravljanja u sportu, menadžmenta u sportu, ili danas bi to zaokružio u jedno strateško upravljanje u sportu, pa je sam onda i na fakultetu sa kolegama pokrenuo predmet strateško upravljanje u sportu, prepoznavši problem da u Hrvatskoj upravo toga nedostaje. Mi smo dobra sportska nacija, dobri smo u sportu, možda ne dobro onoliko koliko bi mogli biti dobro ili koliko sami za sebe ponekad mislimo da smo dobri u sportu, i da tu postoji određeni prostor za napredak našega sustava sporta generalno, pa sam počeo akademski se time baviti, pisati i izučavati, ali sam unazad 15-ak godina počeo raditi i sa velikim brojem sportskih organizacija pripremajući strateške okvire njihovog razvoja. Radio sam sa brojnim gradovima, sa brojnim sportskim klubovima, sa brojnim županijama, radio sam izvan Hrvatske, upravo radeći na tome kako sa resursima koje sport ima, oni su veliki, hrvatski sport u globalu, u cjelini, vam košta godišnje 3 milijarde kuna. To je ogromna količina novaca koja prolazi kroz sport. Kada bi se gledalo, sektorski sport je među 3, 4, 5 najjačih sektora kroz koji prolazi ogromna, ogromna količina novaca. Imate klubove koji su među 100 ili 200 najjačih tvrtki u Hrvatskoj po svojim prihodima koje ostvaruju. Jedan hrvatski nogometni klub je najjači poslodavac u državi s obzirom na prosječnu plaću. Govorite o Dinamu, je li tako? Govorimo o Dinamu. Da. S obzirom na prosječnu plaću koju isplaćuje. To su ozbiljni, zapravo sada vrlo ozbiljni sustavi iza kojih koje se mora vrlo pametno, vrlo sustavno upravljati. I to je nešto što čime se bavim zapravo i na nacionalnoj razini, a onda i na razini izvan Republike Hrvatske. Da, zanimljivo, lijepo čut, interesantno dati jedan drugačiji pristup, ali idemo sada baš tragom toga što ste rekli. Ljudi gledaju danas u malenu državu Katar, na Arabijskom poluotoku,
na jednom malom polotočiću. Mi smo pripremili tu kartu da naši gledatelji vide kako je, gdje je smještena ta državica od 11 i nešto tisuća četvornih kilometara, dakle 5 puta manja od Hrvatske, sa 2,5 milijuna stanovnika, od toga u Dohi, koliko, ako se ne varam, 2,3 milijuna, ali sa golemim bruto nacionalnim dohotkom po glavi stanovnika, mislim, možda su najbolji na svijetu, 100 tisuća dolara, čini mi se, to su podaci do kojih sam došao, ili više ili manje, nebitno je. I ta zemlja je, ispravite me ako griješim, uložila, utrošila samo u pripremu ovoga svjetskog prvenstva preko 220 milijardi dolara. Može li se na, i na kakav način zapravo to što gledamo, tragom ovoga o čemu ste razgovarali, govorili već, reflektirati na stratešku korist i kako, na koji način toj naciji, toj zemlji, tom emiru koji je to organizirao? Koliko god je meni kao ljubitelju sporta teško izreći rečenicu da u sportu novac zapravo danas igra ključnu ulogu, to je jako blizu činjenice. Novac je onaj koji čini sport ovime što danas je i što ga mi poznajemo. Količina novaca u sportu koja se okreće je fascinantna. Dakle, svjetsko tržište sporta na godišnjoj razini je teško negdje oko 500 milijardi dolara. Unutar tog tržišta sporta, sportske industrije, koja obuhvaća sve što je vezano u sport, od klađenja do prodaje sportske odjeće i opreme, do sportskih događaja, pogledamo li samo sportske događaje, oni će u ovoj godini ukupno generirati oko 180 milijardi dolara dakle prometa. To je otprilike 3 puta više nego što je BDP Hrvatske države. Tako je, BDP da, negdje blizu 70 ili oko 70 milijardi dolara. Dakle, taj sport je ogromna, ogromna industrija. E sad, u toj industriji nogomet je jako dobrostojeći, možemo to tako reći, i dobar ste podatak iznijeli, Katar kao država je uložila više od, ona nije uvijek najtransparentnija država na svijetu kad se govori o financijama, pa se procjenjuje da je to negdje oko 200 ili preko 200, neki spominju 220, ali radi se o milijardama dolara. To je ogromna količina, ali najveći dio tog novca nije završio u sportu ili nije vezan u sportski, čisti sportski sektor, već je najgrozno, oko 10 milijardi dolara od 200 ili 220 je utrošeno na izgradnju stadiona u Katru. A ostatak novaca na novu zračnu luku u Dohi, na novi sustav metroa, na 100 hotela koje je izgrađeno samo u tu funkciju, i to im još nije dosta za onaj broj ljudi koji će doći na svjetsko prvenstvo, pa su unajmili kruzere, na kruzerima možete spavati. Kontejnere, razvili kontejnerska naselja, da. I tako da. E sad, vaše pitanje je, dobro, a šta Katar ima od toga? Dakle, zašto bi on to radio? To će većina naših gledatelja postaviti pitanje. Katar je dobio ovo svjetsko prvenstvo 2010. godine i oni se praktički 12 godina pripremaju za njega. A ova količina novaca, kada bi je podijelili po godinama, to je negdje otprilike 18 milijardi dolara godišnje su ulagali u organizaciju svjetskog prvenstva. S obzirom da je njihov BDP oko 180 milijardi, oni su praktički 10% svog BDP-a u razdoblju 12 godina ulagali u to. E sad, zašto su oni to radili? Prije svega, žele napraviti ili napravili su jedan strateški dokument razvoja Katara kao države, gdje su rekli da se oni žele pozicionirati kao moderna država koja će biti na neki način spona između arapskoga svijeta i zapadnoga svijeta. Da bi se to napravili, oni moraju mijenjati društvo. I onda sportski događaj u tih 12 godina koliko se pripremaju strašno može ubrzati razvoj njih kao društva. To vam se i u Hrvatskoj događalo. 87. za univerzijadu, kao univerzijada je veliki sportski događaj, najveći u povijesti Zagreba, vrlo često ljudi koji promatraju povijest Zagreba kažu postoji dva razdoblja Zagreba, Zagreb do univerzijade i nakon univerzijade, jer je u tih par godina uloženo u izgradnju grada ogromna količina novaca koja se ne bi u normalnim stvarima... Zrinko, ispričavam se, dopustite, samo kad ste univerzijadu spomenuli, ja sjećam, bio sam student tada, kad se pripremala univerzijada i kad je bilo zapravo natječaj u bivšoj Jugoslaviji gdje će biti univerzijada. Čisto da naši ljudi znaju o čemu se radi, Beograd se kandidirao za olimpijske igre,
Zagreb za univerzijadu. I Josip Vrhovec, pošto se radilo o golemim novcima koje je Hrvatska zadržala tada i izgradila Zagreb, i Josip Vrhovec je tada postao ustaša. Evo, dakle, iz beogradskih krugova. Dakle, to su ti pozadinski interesi u sportu. Tako je. I to je utjecalo na razvoj Zagreba. Prije toga, 79. mediteranske igre, slična stvar i u Splitu. Praktički da nemate dijela Splita koji nije vezan za mediteranske igre 79. Dakle, ubrzava se razvoj. Ubrzava se razvoj društva i Katar želi iskoristiti tu ogromnu količinu novaca koju dobio. Ali ima još nekih stvari koje su Kataru strašno važni. To je imidž, prepoznatljivost u svijetu. Žele se prepoznati kao business hub arapskog svijeta i turistički hub, dakle sjecište puteva kada tu se govori o tome. Tu je konkurencija sa Emiratima. Jako i sa Emiratima i sa Saudijskom Arabijom. Da, da. Oni su čak i u svađi između sebe, šiitski, sunnitski muslimani i ostalo što se dole događa. Oni su u jednoj političkoj blokadi velikog dijela arapskog svijeta koju predvodi Saudijska Arabija. I sad oni sa svime time zapravo probaju premostiti taj jaz i dobiti ono što se u politici ili diplomaciji zove soft power, dakle taj ugled ili imidž Katra kao zemlje. To je najteže procijeniti koliko to vrijedi, jel? I koliko se isplati u to uložiti. Bojim se da će im tu malo, da tu neće ostvariti sve ono što su željeli ostvariti, jer sa otvaranjem svjetskog prvenstva, a i sa ovime svime što će se događati, u medijskom prostoru se pojavila i počinje ne dominirati, ali je jako prisutna ta priča zapravo o ljudskim pravima u Katru, o da. Statusu društva, o statusu radnika koji su radili u Katru, i to šteti na neki način imidžu Katra, a još im šteti one priče ranije o kupoprodaji. Idemo oko te kupoprodaje, da ljudi znaju koliko su politike involvirane zapravo i države, da nema takvih priča bez državne moći. Niti je Rusija bila organizator svjetskog prvenstva bez volje Putina, niti Francuska bez Mitterranda, Sarkozija, koji je već bio na čelu tada države, Širaka, prije toga. Ja sam pročitao negdje da je Platini čak u jednom trenutku javno rekao, on je bio predsjednik UEFA, Blatter je bio predsjednik FIFA, kasnije su svi pohapšeni, bilo je veliki problema, upravo mislim da je to bio razlog, da je on rekao da ga je Sarkozy izravno molio da podupre Katar, jer je dogovorio neki aranžman težak 20 milijardi dolara sa emirom tamo. Je li to istina, o čemu se tu radi? Je, to je legenda, priča ili koju je Blatter plasirao već nekoliko puta, sad je opet aktualizirana, gdje je dogovor je bio politički, da će Rusija, zajedno se je dodjeljivalo svjetsko prvenstvo 2018. i 2022. Znači, kandidacijski postupak kako ide za velike sportske događaje je vrlo kompliciran i traje po 2-3 godine, gdje zemlje sve kažu ko bi želio organizirati, onda se lobira unutar nekih krugova. Bilo je dogovoreno, Rusija će dobiti 2018. Amerika, Sjedinjene Američke Države će dobiti 2022. Par dana prije nego što je trebalo tijelo FIFA glasati o tome gdje će biti, a to tijelo se zvalo tada izvršni odbor, kasnije FIFA ukinula to tijelo, odnosno preimenovala. Pohapšeno i pola, jel? Pola ih je pohapšeno, tako je. Tada je u tom tijelu, evo kad smo već kod toga, bilo 24 člana. Predsjednik i 24 drugih ljudi iz cijeloga svijeta donose odluku o tome gdje ide svjetsko prvenstvo. Dva člana od tih 24 su suspendirana prije samog glasanja i za Rusiju i za Katar zbog sumnje ili optužbe za korupciju, da su primili mito, jel, da bi njihov glas išao u ovom ili onom smjeru, tako da je glasalo njih 22. Od tih 22 koji su glasali, njih 11 je na kraju završilo u zatvorima, pritvorima, pod optužbama za primanje mita različitoga, uključujući predsjednika tadašnje FIFA i predsjednika UEFA, malo prije spomenutog Platinija. E, ali sad da se vratimo na Blattera i Francusku kao državu. Dakle, Blatter kaže, par dana prije izbora, zove me Michel Platini, predsjednik UEFA, evo dolazim sa večere sa svojim predsjednikom Francuske, Sarkozijem, gdje je bio katarski šejk na toj večeri, i molim te, moj stav, mog predsjednika države, da mi moramo, da ja moram, a onda i Europa, jer UEFA je imala 5-6 glasova u toj 22. FIFA tijelo, da. Da ću ja povući te glasove da idu ne prema Sjedinjenim Američkim Državama, nego prema Katru. Za Blattera i brojne druge je to bilo veliko iznenađenje, ali Platini se pravdao, evo, meni je moj predsjednik države rekao, ja to moram napraviti, iako on nema formalne veze kao predsjednik UEFA-a. Time izbori su prošli, Katar velika senzacija, dobio nasuprot Sjedinjenih Američkih Država te glasove i dobio svjetsko nogometno prvenstvo, i
Jedna mala i digresija. Najveći dio sudskih postupaka protiv članova FIFA pokrenula je Sjedinjene Američke Države. Logično. I oni, i pa preko Interpola, ali oni su bili ti koji su zapravo krenuli to istraživati, na neki način se i osvećivati ekipi u Katru koja je to sve napravila ili ljudima koji su glasali za Katar. A koincidencije, ili nije koincidencija, da ne ulazimo u teoriju urota, par dana nakon toga, kao što ste rekli, Francuska potpisuje veliki ugovor za prodaju borbenih aviona Rafala, težak, ne znam, 14, 15 ili tako neka ogromna količina, milijardi dolara ili eura je bila u tome. Sad, je li to zaista jedno uz drugim, možemo nagađati, ali definitivno u sve velike mega sportske događaje, kao što su olimpijske igre, kao što su svjetska nogometna prvenstva, pa europska nogometna prvenstva, uvijek se veže politika i država, državna politika. S jedne strane, zato što države to trebaju isfinancirati. Pitanje je zašto države to financiraju, imaju oni svoje dobre razloge zašto to financiraju, ali bez politike i političke podrške takim stvarima ne može se to dogoditi. Obama je bio i stajao iza kandidature Sjedinjenih Američkih Država za olimpijske igre. Kad su prvi put izgubili, bio je strašno ljut. Zašto se to dogodilo, kako se to dogodilo, sljedeći put su dobili. Ali uvijek je to stvar države. To su stvari, recimo, koje u Hrvatskoj bi mi morali krenuti ili početi pomalo raditi. Strateški kao država pristupamo, recimo, sportskim događajima i dobivanju sportskih događaja. Univerzijada je sjajan primjer. Ona je bila, recimo, improvizacija, pa i mediteranske igre. Ali su sjajan primjer koje je moć sporta. Ali kasnije, Zrinko, ispričavam se kasnije, ali to smo isto pokušali javno i politički, dnevno politički kompromitirati kad su Sanader i Bandić prije svih, dakle, u godinu dana napravili 6-7 dvorana, dakle, ne samo Sanader i Bandić, ali bitna je ova arena u Zagrebu i cijeli spektar oko organizacije svjetskog rukometnog prvenstva. Dakle, i tad smo na nož to dočekali, danas se ponosimo tim dvoranama. I trebamo se ponositi tim dvoranama, jer su zaista sjajne dvorane napravljene. Osim splitske arene, dakle, ona je doživjela sudbinu koja je, ali sve druge, i Poreč, i Osijek, i Varaždin, i Zadar, i Zagreb, dobro funkcioniraju. To su glavna mjesta gdje sport živi u tim gradovima, pa i puno šire. Dakle, mi često idemo u tom smjeru omalovažavanja nekakvih stvari koje ne trebamo, i ne vidim pravi razlog zašto idemo u to. I ostaju tako nekakvi repovi, pa je kod nas u glavi, je neko je tamo ukrao nešto ili pokušao ukrasti, što je besmisleno, što je suludo, što je grozno, kao društvo uništavamo sami sebe iznutra. Ima li u drugim zemljama mita i korupcije? Pa ima. Evo sad ste upravo rekli, nema ni jednog velikog svjetskog sportskog događaja da nisu ljudi lobirali na različite načine, pa i prljave, da budemo iskreni, u svome interesu. I taj Sarkozy, predsjednik Francuske, isto u zatvoru sa dvije pravomoćne presude za korupciju. Time ne amnestiram nas na bilo koji način i korupciju koja se događa u Hrvatskoj, ali da kažemo, lopova imate svugdje, ali zbog jednog lopova nećete rezati granu na kojoj sjedite i uskraćivati potencijal koji imate. Malo prije ili na početku našeg razgovora rekao sam koliko je to veliko tržište sportskih događaja. To može Hrvatskoj donijeti ogromno, generirati ogromne dobiti, prihode i financijske. Katar je ekstrem. Spomenuli smo 220 milijardi dolara koje Katar uloži u to, ali to je ekstremno. Ranije svjetsko prvenstvo u Rusiji je koštalo 11 milijardi dolara. Sad 11 i 22. Katar ima svoje razloge zašto i kako je to napravio. Osim toga, Katar je to sve napravio od vlastitih sredstava, nisu dizali kredite. Rusija 11, prije toga Brazil 15, a recimo svjetsko prvenstvo u Njemačkoj 2006. godine samo 3 milijarde. Tako je, jer imaju infrastrukturu, imaju sve od ranije napravljeno, naravno. A Njemačka je za to svjetsko prvenstvo imala financijske koristi od 7-8 milijardi dolara ili eura i zaradila zapravo čitao na to. Čitao sam da je projekcija nekakve neposredne dobiti, dakle prihoda koji će Katar imati od svega, cijele te priče, oko 17 milijardi sada, a proračun FIFA je negdje nešto manje od milijardu dolara samo za ovo svjetsko prvenstvo. Koliko je to točno? Katar se procjenjuje, prve su procjene bile da će neposredni prihod i ekonomski učinak svjetskog prvenstva biti 20 milijardi dolara, sad su to smanjili na 17 milijardi dolara i to će se vjerojatno tu negdje kretati. To je sva onaj silni ljudi koji će doći, procjenjuje se negdje milijun, milijun i 200, milijun i 500
turista koji će doći u Katar za navijača, je li, pratiti. Oni će svi platiti avionsku kartu da dođu do Katara, spavanje tamo, hrana, piće. Možemo sada vidjeti po medijima da pivo košta, da je ekskluzivna roba Hvala tamo, da Bogu, košta beskrajno puno. I na tome svemu će se zaraditi ili okrenuti negdje 17 milijardi dolara. U Rusiji, Rusija je, rekao sam, potrošila 11, zaradila kao država od takih i sličnih stvari 14 milijardi dolara. Tako je. Dakle, na tome se zaradi. Morate nešto dati da bi zaradili, a usto još dobijete i cijeli niz ovih soft stvari koje je teško kupiti od imidža do... Koje se kasnije, dakle, na neki način isplaćuju kroz godine. Evo ja sam, kad spominjemo Katar, ja sam jednom prilikom pročitao upravitelj Dubaija, ovaj Prince Sheikh, kako se zove, onaj... On je rekao, kad su ga pitali za onaj Burj Al Arab hotel čuveni sa 7 zvjezdica i Jarbol na samoj obali, kad su ga pitali, sav je pun zlata, sva, pitali su ga je li se taj hotel može, astronomske su cijene, ikad isplatno. On je rekao, zasmijao se novinaru, rekao američkom nekom novinaru, pa mi ga nismo ni pravili da se on sam po sebi isplati. Ali to je pitanje, otprilike trebali, hoće li se ikad Zagrebačka katedrala isplatiti, onog trenutka kad je ona građena, ona je bila basnoslovno, dakle, neprofitabilna po sebi. Međutim, kad bi mjerili koliko je ona kroz turistički prihod i sve ostalo donijela i donosi i danas Zagrebu, je vjerojatno bi onda stali paf pred te brojke. Pa da sve pitamo koliko to košta i kad će se vratiti, onda ne bi ništa izgradili. Da. Jedna osnovna škola nikad se neće vratiti investicija, tako financijskom je. Smislu. Tako ali ona ima svoju ulogu u društvu i zna se zašto se gradi školska zgrada ili zašto se gradi bolnica. Nikad se to u ekonomskom smislu, one su besmislene u ekonomskom smislu, nema povrata investicija. Naravno, ma i to se ne smije gledati samo tako trgovački, da se razumijemo. Vrlo jednostavno, ali sport ima taj potencijal da sebe i vrati. Sport to može napraviti i ovi veliki mega događaji, ali ne trebaju nam samo veliki mega događaji, mogu i manji događaji koji mogu ostavljati velike tragove u Hrvatskoj, generirati puno i financijskoga, ali i nefinancijskih dobrih stvari uza sebe. Opet ćemo se vratiti i na mediteranske igre i na univerzijadu, koji su bili generalno jako dobri primjeri svega toga. Pitali ste me malo prije za FIFA. FIFA kao udruga građana, suštinski ona to je, udruga saveza, da, međunarodnih saveza, ali djeluje kao udruga, sa registrirana u Švicarskoj. Njezin je to glavni proizvod. Njezin je četvorogodišnji budžet, FIFA tako iskazuje svoje budžete, od svjetskog prvenstva do svjetskog prvenstva. Na tome će svjetskom prvenstvu ona generirati oko 8 milijardi dolara prihoda. Najveći dio tih prihoda se veže uz prodaju televizijskih prava. Da, televizijska prava. Generalno FIFA na tome zarađuje. Kako se to raspoređuje? Možete li, imate li nekakve podatke o tim stvarima? Recimo, ko sve ima izravno ili neizravno koristi? Dobro, radi je izravno, jer neizravno, evo već smo o tome govorili. Recimo, kakvu konkretnu korist u ovom trenutku ima neki nogometaš, reprezentacija, klub, koji, evo, to je ono što naši gledatelji vjerojatno i ne znaju. Kad me pitate koliko, tko ima koristi, od toga puno lakše reći tko nema koristi. Ne? Da, dobro je to. Svi imaju koristi. To je čitav lanac od FIFA, domaćina svjetskog prvenstva, do svakog sudionika svjetskog prvenstva i do svih zemalja gdje se prati nogomet, a nisu na svjetskom prvenstvu i oni imaju korist od toga. Hrvatska država će imati korist od toga. Postojali su podaci i analize i praćenje 2018. u Rusiji. Mi smo imali nekih oko 3 milijarde kuna dodatne potrošnje naših građana za vrijeme prvenstva. I to je ozbiljno utjecalo na naš i BDP, vjerojatno te godine koji je rastao, ali ako već ne na BDP, sigurno utjecalo na industriju piva, na industriju, ne znam, čevapa i na promete u kafićima i takve stvari. A država od toga ima korist, jer onda naplaćuje više i PDV-a i drugih poreza koji se uz to vežu. Hrvatski nogometni savez će imati koristi razmjerno tome koji rezultat postignemo. Ako ispadnemo samo u grupnoj fazi, Hrvatski nogometni savez će dobiti 10,5 miliona dolara. I tako svaka reprezentacija koja ispadne u grupi će dobiti... Ili koja se plasirala, dakle. Koja se plasirala, da. Možemo, evo, i tako reći. Što idete dalje, sve je veći nagradni fond. Mislim da je za pobjednika 40 miliona dolara. Ako ponovimo rezultat iz Rusije 2018. to je 32 miliona dolara za, recimo, Hrvatski nogometni savez. Onda se to opet dijeli unutar Hrvatskog nogometnog saveza za savez, pa za igrače. Igrači koji igraju imaju dio u tome. Nogometni klubovi
čiji reprezentativci, nogometaši, sudjeluju na svjetskom prvenstvu, dobivaju... Uzmimo Dinamo, Hajduk, recimo Livaja, Livaković, ova ekipa. Otprilike se može računati po danu koje provedu u reprezentaciji $10,000 po igraču. S obzirom da Dinamo ima, čini mi se, 4 reprezentativca, da. Ako ispadnemo iz grupe, to će biti otprilike 18 dana angažmana puta $10,000, $180,000 po igraču, puta 4 igrača, to će biti negdje blizu $1,000,000 ili nešto manje od $1,000,000. Ako još idemo dalje i koji dan, koje kolo prođemo dalje, skupit će se tog novca još i više. U Hajduku je nešto manje, jer je Livaja jedini iz Hajduka. Čini mi se da je jedini iz Hajduka. Najviše novaca od toga će dobiti, dobijelo je u Rusiji, recimo Manchester City ili Real Madrid, jer imaju najviše internacionalaca. Svi igraju u reprezentacijama. Tako. Znači, to, u tom lancu nema ko ne dobiva. Nacionalni sportski, nacionalni nogometni savezi koji nisu plasirani na svjetsko prvenstvo dobivaju određenih količinu novaca. Afrika i Afrički nogometni savezi žive od toga i to je ogromna količina prihoda njima. Toliko da mnogi u Africi, Aziji, pa i ostatku svijeta, zapravo svi manje više osim Europe, žele da svjetsko nogometno prvenstvo sa četverogodišnjeg ciklusa pređe na dvogodišnji ciklus. I moguće da se to i dogodi. Što mislite o tome, recite mi onaj? Ja, zašto vas to pitam? Vidio sam te rasprave. Naime, meni se čini da je rukomet došao, se ne može uspoređivati po globalnoj toj dostupnosti i interesu s nogometom ni blizu, pa čak ni s košarkom. Jer je to manje više evropski, tu i tamo malo južnoamerikanci, onaj nešto igraju, malo Azijati, ovamo, Japan i ostali. Međutim, mislim, mnogi će reći da ga je uništila ta svake godine se neko veliko natjecanje igra. Ili evropsko ili svjetsko prvenstvo. Pa možda bi neko to mogao reći, ali od toga zapravo rukomet živi. Živi i Evropska rukometna federacija i Svjetska rukometna federacija. To je njihov proizvod koji oni jedino mogu prodati. Kao što je svjetsko nogometno prvenstvo. Ja mislim da to ne bi štetilo FIFA, jer imate UEFA koja svake godine za otprilike 3 milijarde dolara prodaje svoj glavni proizvod, Ligu prvaka. Ligu prvaka. Da, da. A svake godine je na novo. Pored toga UEFA prodaje još i Evropsko nogometno prvenstvo. Ali to joj je manja briga i manje joj prihoda donosi. Dakle, ako svake godine oni generiraju ogromnu količinu novaca, nema razloga da FIFA ne može kroz 2 godine, jer tržište je ogromno, svjetsko je tržište i ne bi to zasitilo, prezasitilo tržište sa velikim natjecanjima ili nečim sličnim. Drugo je pitanje kako bi se, i to jedino što veliki jaki kontrargument dvogodišnjem ciklusu je nogometaši. Mogu li nogometaši realno izdržavati pritiske koje imaju u klubskim obavezama, tako utakmicama? Je. Mogu li reprezentativne utakmice igrati toliko često? Jel odigrati 5, barem 3 u grupi, ali onda i 4, 5, 6, 7 dotle dođete? Utakmica u mjesec dana je ogroman pritisak i onda se opet vraćate u klub i opet igrate utakmice svaka 2-3 dana. Na zadnjem prvenstvu u Rusiji Luka Modrić je praktično iscijeđen od Lige prvaka. Mislim da su tada osvojio Real. Mm-hmm. On je, ne on samo, nego i Benzema i cijela ta ekipa ljudi je došla igrati u Rusiju. Sad ti vrati energiju, snagu, pa onda nakon toga opet čeka početak Lige prvaka i svega ostalog. Veliki su pritisci, a nogometaši su ti koji su u središtu. Ako oni ne mogu igrati, nema nogometa. Ali ja mislim da to će se naći načina, jer u kalendarima godišnjima dovoljno postoji vremena, mjesta koja se mogu smanjiti da bi se povećao odmor prije natjecanja, poslije natjecanja i da bi se minimizirali takve stvari, jer od toga, ponavljam, svi zarađuju puno više nego što zarađuju od nekih drugih stvari. Evo, spomenuli smo Dinamo i on će dobiti milion, pa možda i više, oko milion dolara od same te, od tih mjesec dana što su mu nogometaši vani. Čitave prošle sezone Dinamo je od ulaznica dobio 3-4 miliona kuna. Dakle, ovo je milion dolara, negdje računajte 6-7 miliona kuna od ulaznica dobio u čitavoj sezoni svih utakmica što je Dinamo prodao. Dakle, to su u ovih mjesec dana ogromna količina novaca. A još tu, kada su izloženi tako, ako nogometaši dobro odigraju, očekujemo od naše reprezentacije, vidjet ćete kako će mnogima
porasti cijene na tržištu i to svi ti klubovi će lakše prodati, bolje prodati. I kad kažemo da svi od toga zarađuju i da je to biznis, big biznis, ozbiljan posao, onda je to tako, a naša ponekad pa i naivna navijačka strana gledanja na to je, surovo je to reći, ali potpuno nebitna. Mi ćemo to tržište kupiti, mi ćemo pokupiti i utakmicu i pay-per-view i televizijska prava i pivo i sve što se uz to veže kao navijači, dok god nam se to daje i servira. Mi smo konzumenti, mi smo ono... Vraćamo li se tu, da. Ali vraćamo li se tu, ima tu jedna stalna dvojba između, dakle, one rimske, dakle, maksime, dakle, kruha i igara. Ali ima i nešto drugo. Ja sam razgovarao s mnogim ozbiljnim ljudima nakon zadnjeg svjetskog prvenstva, kad je hrvatska reprezentacija došla u Zagreb. U istinu, bilo je impresivno. O svojim sam očima, recimo, gledao Burj Khalifu u hrvatskim bojama. Teško je ne biti bilo ponosan u to vrijeme, dakle, jer jednostavno 5 milijardi ljudi je gledalo Luku Modrića koji izlazi, iznosi, izvodi svoju momčad na stadion. Mislim, to je ono, protrne čovjek. E sad, dakle, imamo tu dimenziju. Međutim, imamo i ovu drugu dimenziju da ljudi se identificiraju s pobjednicima. Hrvatsku je tada dočekalo 500.000 ljudi u Zagrebu. Međutim, iako je politika pokušala od tih ljudi napraviti navijače preko programa sa ovim zaprešićkim bojsima i s tom ekipom, međutim, ja imam osjećaj da je to bio narod koji je izišao pozdraviti svoje pobjednike. Može li se sportski uspjeh i treba li ispriječavati zapravo sportski uspjeh, njegovo pretvaranje u impuls pobjedničke nacije koji će se kasnije preliti i u obrazovanje, i u znanost, i u kulturu i sve ostalo. Je li tu imamo mi uravnoteženi, koliko se strategija, koliko nedostaje takva strategija u Hrvatskoj kad je to u pitanju? Pa u nacijama kao što je Hrvatska, ima puno takih nacija na svijetu, mislim da je ti momenti buđenja nacije, dizanja nacije, možda prije svega vraćanja vjere u sebe, u svoje sposobnosti, bravo. Koje se vežu uz uspjeh koji svi mi doživljavamo, je nemjerljiva vrijednost, ogromna vrijednost koju Hrvatska kao nacija, država može u to dobiti. Kada naš Luka Modrić, mi svi kažemo naš Luka, hvala Bogu, kažemo dijete ispod Velebita koje je čuvalo ovce, dođe do ovdje gdje je, onda mi kažemo, ako je on mogao, možemo svi mi. I to je ono čime vas sport i nogomet mogu dati taj jedan strašno pozitivan impuls narodu i naciji. E sad, druga je stvar što možda mi možemo diskutirati, je li se to tada dogodilo pa za mjesec dana se zaboravilo, je li to nešto čime mi upravljamo kako treba, ja bih rekao ne. Sasvim sigurno, to događanje naroda kada je 500.000, da, možda i više ljudi izašlo, bilo je ono, samo inicijativno. Nije tu bilo sad organiziranog dočeka od zračne luke. To je bilo otprilike kao kad se rimske pobjednike dočekivalo u Rimu. Niko nije mogao narediti meni da ja iziđem, ali izišao sam. Da. To je to. Svi osjećam, svi koji prate nogomet i kojima je stalo do toga, ne nikad cijeli narod. Ne možete očekivati da će baš svako reći, evo ja sam sretan zbog toga. Ima ljude koje to naprosto ne zanima. Ima ljudi koji su sretni kad naš glazbenik neki ili kazališni umjetnik napravi neki uspjeh. Ali ovo dotiče zaista ogromne količine ljudi i to je važno za hrvatsko društvo. Ja mislim da je u tome čak Francuska 98. možda imala i veću ulogu za hrvatsko društvo, ako uzmete kontekst kada se to događa. Da, neposredno nakon rata. Neposredno nakon rata. Dolazimo do jedne, pa možda i male međunarodno političke blokade u našim nastojanjima da se probijemo dalje u europske i svjetske integracije. Puno se toga događalo u Hrvatskoj i onda se dogodi negativnoga, što utjecalo i na našu samosvijest i povjerenje u same sebi i naše mogućnosti, onda se dogodi tako nešto dobro. Ono što je tu rizik, realan je rizik, sportski rezultat ne možete ga garantirati i ne možete njime upravljati. Ako bi mi u prevelikoj mjeri se kao narod i nacija oslanjali na te povremene bljeskove naših vrhunskih sportaša,
Postavlja se pitanje, zar mi nemamo nikakav drugi izvor samozadovoljstva ili podizanja našeg samouvjerenja i samosvijesti? Šta ako hipotetski ćemo morati čekati 20 godina do sljedećeg velikog rezultata hrvatske reprezentacije? Čekali smo 98. do 2018. 20 godina. Ko će čekati 20 godina da se opet jave te pozitivne emocije u hrvatskom društvu? I kako s tim emocijama naći mjeru? Kako onda u konačnici svemu tome naći mjeru? To je onako jedan problematičan dio. Sudjelovao sam u jednom razgovoru u jednom panelu ljudi koji je želio recimo grad Split promovirati ne kao grad sporta, nego kao grad pobjednika. Veliki broj vrhunskih sportaša, osvajača olimpijskih medalja, svjetskih prvenstava je iz Splita. I Split se s pravom ponosi i možda se malo i nekritički ponekad naziva najsportskim gradom na svijetu. I sad je ideja bila iz struktura grada Splita da se oni na taj način i brendiraju i pokažu ne samo ostatku Hrvatske, nego i svijet. Onda je došao jedan stručnjak za brendiranje, pa je on postavio pitanje, dobro, a koliko je tih medalja osvojeno u zadnjih 5 godina? 1, 2, 3. Koliko ih je osvojeno prije 30 godina? Veliki broj. E sad kaže on, ako se vi brendirate kao grad pobjednika, a puno ste pobjeda imali prije 30 godina, sad ih imate malo. Šta ako će taj broj pobjeda nastaviti padati? Hoćete li onda postati grad gubitnika? Da. Nemojte se brendirati kao grad pobjednika, brendirajte se kao grad sporta. Grad koji voli sport, koji njeguje sport, je sport na svakom ćošku. To će ljudi vidjeti, to vam niko ne može odnijeti, niti dobar u sportsku dvoranu ili lijepi nogometni stadion ili park u kojem djeca se igraju i trče i bave sportom. E, to možete se tako brendirati i tako se trebate brendirati. Slično je zapravo stvari sa državom. Ako mi bi se trebali brendirati ne kao zemlja koja postiže i osvaja medalje na svjetskim nogometnim prvenstvima. Jer to jednostavno nije realnost. Ali trebamo se brendirati da kao zemlja koja ima 3 ili 4 miliona stanovnika, sada oko 4 miliona stanovnika, baš zbog toga što smo tako mali, da govorimo svijetu i kažemo, a koja je to tajna našeg uspjeha? E pa to je znanje koja stoji iza hrvatske škole nogometa i iza sustava hrvatskog nogometa. To je ogromna količina ljudi, ogromna količina klubova koja je nešto stvorila. Stvorila je te dečke koji znaju igrati nogomet. Kako? Zašto? Zašto to nije stvorila Engleska? Zašto Engleska nije napravila u 20 godina, a zemlja je koljevka je nogometa? Takav rezultat, a mi smo uspjeli. E, time se zapravo trebamo kao narod i država ponositi i pokazivati Hrvatsku, nazovimo u ovom trenutku, sportsku pamet. Kad ste to rekli, ajde prije nego što krenemo, nastavimo zapravo, to je jedna stvar, malo prije ste spomenuli, to brendiranje. Dakle, taj jedan osjećaj kako napraviti ravnotežu i kako se predstaviti. Oduvijek me muči i nismo razgovarali o tom kontekstu. Dakle, našu reprezentaciju mi nazivamo od milja vatreni. To lijepo, vatra, vatreni, pokazuje snagu emocija, srca, svega. Međutim, ona je postala svjetski brend i on je prepoznat vizualno po ovim, dakle, šahiranim tim nekakvim onaj odorama, dresovima i svem ostalom. S druge strane, koliko nedostaje u tom sportu, dakle, promišljanja o tim pitanjima o kojima vi govorite, recimo, mene je neviđeno iritiralo kada je hrvatska rukometna reprezentacija uništavala sve na svijetu, pobjeđivala sve, osvajala najviša moguća olimpijska medalje. Prvo su bili pakleni, pa kauboji. Mislim, gledajte sad, kauboji, mislim, ono, kakve to veze ima? Je li to pokazuje zapravo nedostatak svijesti o tome da su to proizvodi, da je to vrijednosti, identitetske neke forme koje bi se morale drugačije predstaviti svijetu? Pa to je kakva je uloga tu države, kakva je uloga znanosti, vaših kolega, institucija, matice, recimo Hrvatske akademije i koliko sport zapravo surađuje, evo vidim da s vama surađuje pojedinačno, ali koliko općenito tu nedostaje tog klika? Nedostaje ga u velikoj mjeri da upravljamo time što nam se dogodi. Mm-hmm. Moj osjećaj, a mislim da nisam daleko od realnosti i od stvarnosti, da kad nam se dogodi tako nešto, onda mi smišljamo šta ćemo sa time. Dakle, reagiramo od slučaja do slučaja. To neki novinar se sjeti nečega. Da. Umjesto da se time upravlja sustavno kao država koja brine s jedne strane o svom nacionalnom identitetu. Nacionalni identitet je pitanje nas Hrvata. Kako mi sami sebe doživljavamo. I time se jako lijepo može upravljati. Imidž zemlje je kako se mi pokazujemo drugima. Kako nas drugi vide i doživljavaju. Sport, generalno, ali nogomet možda prije svega, je i treba biti i dio hrvatskog nacionalnog identiteta i hrvatskog imidža. Vi ste imali nakon Francuske, kada je Hrvatska turistička zajednica pokrenula
prvi puta u 30 godina hrvatske povijesti snimanje spotova gdje je Mandžukić, gdje su Luka Modrić, gdje je Rakitić uglumili u tim spotovima, zapravo pozivali turiste iz različitih zemalja, iz Italije, Španjolske, ne znam, Njemačke, da dođu u Hrvatsku i pokušali iskoristiti na neki način. Jordan je došao zbog Kukoča u Hrvatsku, dakle, između ostalih, najvjerojatnije zbog tog što mu je Kukoč ispričao priču o Hrvatskoj. Vrlo vjerojatno, i zbog naprosto prijateljskih odnosa. Naravno. Time ozbiljne nacije, ozbiljne velike zemlje, upravljaju. Oni jasno znaju što mogu dobiti, kako će to dobiti, ono što žele dobiti. Njemačka je sa svjetskim prvenstvom 2006. godine baš igrala na tu kartu. Ako pogledate ranija svjetska prvenstva i velike sportske događaje u Njemačkoj, prije svjetskog prvenstva 2006. vidjet ćete da njemački nacionalni identitet, isticanje zastava recimo Njemačke, je bilo pod velikom ručnom. Zbog svega što se događalo od 45. odnosno drugog svjetskog rata pa do ovdje. Ali 2006. to je buknulo. Dolazi do eksplozije. Eksplozije nacionalnog identiteta i Njemci se počinju dobro osjećati. I javno to se ne libe više pokazati da su ponosni na sebe, svoju zemlju, svoju naciju, svoja postignuća. I u onda kulturnom kontekstu i gospodarskom kontekstu i svakom drugom kontekstu veže se uz to. Hrvatska tu ima sjajne primjere od Barcelone 92. i Dražena Petrovića, košarkaške reprezentacije protiv malo prije spomenutog Jordana kada igraju u finalu, preko rukometaša, Janice Kostelić, nogometaša i velikog broja sportaša s kojima smo ponosni, koji se mogu i trebaju pokazivati i unutar Hrvatske u smislu nacionalnog identiteta, ali i prema van. Ali recimo sada tu gledajte i drugu stranu priče. Radim sa zemljom, Kosovom, koja se želi promovirati kao zemlja džuda. I sad ja mogu postaviti pitanje našim gledateljima koji čak i možda jesu u svijetu džuda. Kosovo je na zadnjim olimpijskim igrama, ovim u Tokiju, osvojio dvije zlatne olimpijske medalje. Osvojio ih je u džudu. Nisam to znao. Da. Vrlo malo ljudi to zna. A još manje će znati kako se zovu te cure, niti oba dvije su djevojke. Niti bilo kakvu priču iza njih. Na igrama prije toga Kosovo je osvojilo još jednu zlatnu olimpijsku medalju u džudu. I kad ljudi u Kosovu misle da čitav svijet sada zna za te džudašice i za Kosovo i kosovski uspjeh. A ja im kažem, ali ljudi, odite samo, ne trebate ići u ostatak svijeta, samo malo dalje od Kosova odite. Odite do Hrvatske. Pitajte u ljude u Hrvatskoj koliko ih zna za te zlatne olimpijske medalje. Nemojte misliti da kada napravite veliki sportski uspjeh da automatski cijeli svijet zna za vas. Na olimpijskim igrama se dijeli otprilike 300 zlatnih setova, zlatnih medalja, 300 srebrnih, 300 brončanih. Oko 1000 medalja se podijeli na olimpijskim igrama. Mi uzmemo jednu, dvije, tri, pet, osam ili deset. A znate koliko je još do 1000 medalja koje neko ode kući sa njima? A samo od njih možda 5 ili 10 u velikim nacijama gdje imaju velike televizijske industrije, dakle sve postanu svjetske globalne zvijezde. To je ta priča. Otprilike tako. To je to. Studente često znam pitati, Sandra Perković, dva puta osvojila zlatnu olimpijske medalje, čudo jedno hrvatskog sporta. I sad cijeli svijet zna za nju. A ja samo pitam studenta, a kako se zove muški i iz koje zemlje dolazi koji osvoju u istom tom sportu, u istoj disciplini olimpijske medalje na istim natjecanjima gdje je bila Sandra Perković. Mi pratimo ono što je naše. Ne? I tu zapravo trebamo biti svjesni i koliki je realan zapravo doseg sporta sam po sebi, a koliko ga mi moramo zapravo upotrijebiti to da bi se time stavili na svjetsku sportsku mapu. Nogomet je sjajan alat jer ga gleda više ljudi nego bilo koji drugi sport. Da, procjene su negdje oko 5 milijardi ljudi da je gledalo zadnju, dakle, finalnu utakmicu u Rusiji. I vjerojatno će to tako i sada biti. Sve ove utakmice, ovo otvaranje svjetskog prvenstva, isto su nekakve procjene da je negdje oko 4 i nešto milijarde ljudi gledalo. Dajte, vrijeme nevjerojatno brzo prolazi, morat ćemo se osvrnuti na još par stvari. Kad govorimo, dakle, unutarnju tu, rekao bi ovako, jednu vrstu nekog inkubatora za stvaranje jedne potpune, dakle, hijerarhije u toj strukturi upravljanja vlastitim sposobnostima, potencijalima i svem ostalom u korist ovoga svega o čemu govorimo, nogomet. Nogomet je zapravo u fokusu stalno. Tu su Dinamo, Hajduk, Osijek, dakle, hrvatska nogometna reprezentacija, to sve povrat utječe na nešto, to je infrastruktura. Možemo li zadržati samopouzdanje, samosvijest o tome da nešto vrijedimo, da smo uistinu dobri,
kada recimo evo Hrvatska postane prvak svijeta i dođe u Zagreb dečki, da kako bi bilo da ih prikažemo na Maksimirskom stadionu? Bilo bi grozno. To je taj dio priče kad mi slučajno doživimo uspjeh i onda ne znamo time ni upravljati. Puno je priče u Hrvatskoj, treba li nam nacionalni stadion ili ne treba. Možemo to postaviti i gledati na ovaj način. U Hrvatskoj se otprilike sportom bavi 250, 260, 270 tisuća ljudi. Zavisi od izvora, ali tu je negdje. 250 pa malo plus. Od tih 250 tisuća ljudi, 80% su vam djeca i mladi. 20% su seniori, 18 plus godina. Kad gledamo sustav sporta, to su zapravo djeca i mladi, do 18 godina. Od tih 250 tisuća ljudi u Hrvatskoj koji se generalno bave sportom unutar sportskih klubova u svim sportovima, nogomet uzima otprilike 50%. Dakle, nogomet zajedno kao svi drugi sportovi u Hrvatskoj, u Hrvatskoj je negdje 80 sportova ili 80-ak sportova. Sam nogomet po brojevima, masama je ogroman. E sad, od tih oko 130 tisuća nogometaša i nogometašica u Hrvatskoj trenira svaki dan, bavi se nogometom u nekih 1200-1300 nogometnih klubova. Svaki taj nogometni klub ima nogometni teren, nogometni stadion, nogometno igralište. Tu živi zapravo hrvatska mladost. Ogromni brojevi djece i muškog i ženskog spola su na tim terenima i tamo igraju svaki dan. I sad kad bi mi govorili o nacionalnom stadionu, jednom stadionu, da, je da, pogrešno, jer svačan. Nama treba 1000 stadiona. Da, nama, to su sve nacionalni stadioni. Sve su to nacionalni stadioni. Jedan stadion, ja ne bi imao ništa protiv nacionalnog stadiona ako tu ne bi stala priča. Kad bi neko rekao izgradimo nacionalni stadion, ali onda krenimo u sustavnu izgradnju nogometnih stadiona po Hrvatskoj, ne samo velikim klubovima kao što su Dinamo, Hajduk i ostali, nego i ovim svim 1200 klubova nađemo načine da im se pomogne iz gradskih proračuna, općinskih proračuna, županijskih, europskih, potaknimo, nemam pojma, poreznim oslobođenjem da se izgrađuje dobra nogometna, u ovom slučaju infrastruktura, ali slična vam je grozna stvar zapravo sa čitavom sportskom infrastrukturom u Hrvatskoj, koja se negdje procjenjuje da je po broju kvaliteti na tek 30% europskog standarda sportske infrastrukture. Pa ja kad sam ispričao, sam razmišljao gledajući taj Katar, šta su oni napravili, naravno, oni mogu u krug od 50 km napraviti 8 stadiona za, ne znam, 10 godina. Međutim, Hrvatska sad kad bi pokušavala razgovarati, mi ne možemo čak ni okupiti reprezentacije na pripreme, jer nemamo dovoljno kampova. Nemamo, dakle, imamo te terene koje koriste te mladi uzrasti, dakle, djeca do seniora, ali nemamo kampove, nemamo luksus koji podrazumijeva vrhunski sport. Nemamo čitav niz stvari. Je li, recimo, reciprocitet, ta neproporcionalnost velikih rezultata i prihoda koje Dinamo, na primjer, ostvaruje stalno u evropskim ligama, u Ligi prvaka ili u Evropskoj ligi, to su uvijek milijuni i milijuni eura, prodaja igrača koja donosi stotine milijuna, dakle, na nekakvom razdoblju, i nedostatak stadiona. Je li to stvar regulative sporta? Je li, pratite, pretpostavljam, ove najave da će se nešto, nadam se da nisu samo dnevno političke svrhe, onaj da će se nešto tu promijeniti. Ta regulativa bi morala zapravo postati nekakva osnovica za razvoj. Recimo, u Orbani, u Mađarskoj, pričalo se o tome zbog tog što voli nogomet, godinama već se ulaže i Mađarska ode u London pa 4-0 pobjedi Englesku. Mađarska koju su do nazad 7-8 godina napucavao ko je stigao. Prema Mađarska tome, koja je prije 50 i više godina bila svjetska nogometna sila. Tako je, pa je nestalo. Dakle, jednostavno treba imati strpljenja i vremena. Evo, taj proporcionalnost, dakle, Dinamo koji svake godine igra Ligu prvaka ili Ligu UEFA, onaj, i s ogromni novci, i ovakva ruina na stadionu. Dakle, je li to pitanje regulative i koliko se država smije izravno miješati u te stvari? Smije se, može se i treba se, jer su svi nogometni stadioni, ja bih rekao, osim Osijeka i Rijeke, ne pada mi na pamet treći nogometni stadion, ta dva su privatna, svi drugih 1200-1300 nogometnih klubova, svi stadioni, sve livade gdje oni igraju, svi nogometni tereni su u vlasništvu države. Općina, gradova, uglavnom, ali države. Javno vlasništvo. Da. Opće države, javno vlasništvo. I da, to je naša odgovornost. Kao što je odgovornost države da imamo škole u kojima školujemo djecu, da imamo bolnicu u kojima se ljudi liječe i vrtiće, odgovornost i kanalizaciju i sve drugo odgovornosti države da imamo i solidnu, kvalitetnu sportsku infrastrukturu. Kad me pitate zašto je nemamo, odgovor je s jedne strane razmjerno jednostavan, jer to strašno puno košta.
A da li bi trebalo imati? Da, trebalo bi imati. Šta po tome radimo? Razmjerno malo. Nije da ne radimo ništa. U zadnjih 5-6 godina, u razdoblju ove vlade i prethodne vlade, pokrenut je po prvi puta u Hrvatskoj sustavno izdvajanje financijskih sredstava za izgradnju sportske infrastrukture diljem Hrvatske. To još nisu dramatični financijski iznosi, radi se o milionama kuna. Sad kad kažem nije dramatično, milioni kuna zvuči grozno. Ali izdvojiti 10, 15, 20 miliona kuna godišnje za 10, 15 objekata, to vam je vrlo malo ako znate da jedna normalna dvorana, ne luksuzna, košta 10, 12, 15, 20 miliona kuna njezina izgradnja. Kada vam neko da pola miliona ili milion, to je jedan dio tog troška, ali nije prevelike. I to država već radi u ovom trenutku. Treba li više? Da, treba više. Kako, zašto, na koji način? Sada da pitate Dinamo, imali Dinamo novaca da sam izgradi stadion, on bi objeručke rekao da. Samo nam dajte negdje prostor, regulativa, gdje to možemo i mi ćemo to napraviti. Mađari koji su gradili stadion u Osijeku znaju zašto su to napravili, imaju nekakav financijski, ako ne čisti financijski strateški, ono ili strateški, bavite, zašto naravno, su ga to napravili. Naravno. Sad nećemo spominjati mađarsku manjinu i sve ostalo. Zrinko, ući će u srce ljudima tamo, a iz srca se onda lako postiže sve ostalo. Upravo. Vrijeme nam je iscurilo, još ćemo evo završiti emisiju. Uistinu je zadovoljstvo s vama razgovarati iskreno. Onaj, nadam se i našim gledateljima, zapravo ne sumnjam nimalo. Prognoza. Hajdemo ne biti Ćiro Blažević da vidimo kako će hrvatska reprezentacija završiti na ovom prvenstvu. Ja bih kao navijač rekao, ne očekujemo puno, samo jednu stepenicu više nego u Rusiji. To je sasvim dovoljno. Potpisan, amen. Hvala vam najljepše na gostovanju u emisiji. Hvala vam. Poštovani gledatelji, gledali ste zanimljiv pristup svjetskom nogometnom prvenstvu. Pozivamo vas, nastavite bodriti našu reprezentaciju. Uvjeren sam da je sudbina Luke Modrića sudbina hrvatskog naroda i on će dovesti hrvatsku reprezentaciju na Olimp. Do tada, do te proslave i do te fešte, gledat ćemo nove emisije iz ovoga studija, iz drugog studija Kreator istine. Ugodna večer i laku vam noć.